sjedištu tada novoosnovane Hrvatske Franjevačke provincije Svetih Čirila i Metoda. Utemeljena je tvrdnja da je Krišnjavi bio čovjek nadobudna duha i vrlo odmjena usa na području likovne umjetnosti u skladu s ljudskom porezivom. Njegova dva romana o Svetom Franju, Boži vitez i Boži sirotinja, tako su zanimljivi kad znamo da su nastali kao nadopuna raspjevanim prikazom fresko na desnom zidu na Vratovi. Umjetnik Krišnjavi tom freskom želi zadivljeno dočarati pobožnicima Božiju u Franjevačkoj crkvi, kako su sva stvorenja pozvane slaviti Svevišnjega, na što nas poziva propovijed Licama Svetog Franje, koji je Krišnjavi uvijek ovječio. Očito se poslikaju ove freske na datnom freskom slavnom Đota u Bazilici na zgrobu Svetog Franje u Bazilici. Tako će uspomeni si Franjevačka samostana na Kaptulu ostati zabilježeno kako je citirano. 21. studenog doživljena na samostnom veliku svečanju, dr. Iso Krišnjavi, sveučilišni profesor u Miru, naslikao je u presbiteriju sliku Svetog Franju u razgovoru s picama. Do njega je Antonini Mlači naslikao Svetog Franju kako dobiva porcijunski obraz. Dr. Iso Krišnjavi je radio badava. Pri objede je svečano predana dr. Visi Krišnji diploma, Confraternitas. U 4 sata bio je svečani blagoslovnika koji je uvalio sam gospodin nadbiskup dr. Bauer uz asistenciju braće, a propovjedao da Crbanek Isusovac, kraj citata. U Franjevačkom je redu danina bio običaj podjeljivati diplome subredstva, Confraternitas, osobama koje su se oblikovale vjerskim životom, iskrenim prijateljstvom i dotičnim samostanom ili dobročinstvima prema franjevačkim bratstvima. Sama diploma dodjeljuje se vrlo rijetko uz poseban pristanak definitorija, odnosno provincijske uprave. Na taj način je dotična osoba primljena u bratstvo i postala članom određenog franjevačkog bratstva i užila sve duhovne plodove istoga provincijskog bratstva. Svakako da o tome najbolje svjedoči sama diploma Confraternitas, koji je Krišnjavome osobno uručio tadašnji provincijal fra Mihajl Troha, u kojih među ostalo piše, citiram. Prema nas veže ljubav nas kao svima, ipak više ljubavi dugujemo onima čiji smo naklonost i uzajamnu ljubav češće iskusili. Upoznavši pa ponovnim dokazima iskrenu pobožnost kao i veliko poštovanje naprema seravskom redu, a nakon se naspram ove provincije, Svetog Čirila i Metoda, u spomenutom novocijenjenom gospodinu držim da će biti pravo i Bogu ugodno ako isti sa strane reda i naše provincije uživa duhovne pogodnosti. Zato istoga gospodina vlašću blagokotno mi u toj stvari podržavamo do Svete Stolice, primamo u bratstvo i u zajedničke molitve članova naše provincije, to i za života, koji i poslije smrti, podjeljujući mu krepošću ovoga pisma, bio niško u svim duhovnim dobrima koja će gospod udjeliti po našoj braći i spomenute provincije proizvesti. Kraj citata. I sad će Krišnjavi u Hrvatskoj prosvjeti jednom prilikom, odgovarajući na objede da je slobodni zidar, progovoriti o tome priznanju. Još na djetinjstva vežu simpatije sa Franjevcima koji su me primili kao brata, konfrater, u svoj red i za kako sam prije 4 godine naslikao Svetog Franju u Zagrebačkoj Franjevačkoj crkvi. Kraj citata. Krišnjavi se istaknuo nizom članaka koji je objavljivao različitim glasovima. Tako je u vlasniku Svetoga Franja napisao članak Dante Franjevački pjesnik. Nakon toga piše u spomenici prigodno 700. godišnjice smrti Svetoga Franje članak po nazivu Razvitak reda iz Asiške provincije Pratovštine Pokornika. Piše dva članka i za Franjevački časopis Nova revija, Sveti Franje i umjetnost i Borava Svetog Franja na Kaplu u Zagrebu. Krišnjavi će također sudjelovati na prvom kongresu jugoslavenskih trećoredaca prigodom 700. obljetnice trećega reda, 14. kolovoza 1926. gdje će održati izlaganje na temu Svetog Franje i ljubav. Sve ovo ide u prilog činjenici da je Isidor Krišnjavi u svojoj mutrini bio franjevačka duša. Ono po čemu će osobito ostati poznat među svim članovima širokog franjevačnog pokreta, svakako jesu romani o Svetom Franji, Boži vitez i Boži sirota, koji su nastali prigodom 700. obljetnice Franjine smrti. Romani su slobodno, možemo tako reći, plod po mjeri ostarjelog i mudrog 80. godišnjaka koji ga je vodio franjevačke smirenosti i kontemplacije. Roman Boži vitez objavljen je 1925. godine u izdanju Hrvatskog književnog društva Svetog Jeronima u Zagrebu. Roman je uvjerljiva biletrizacija djetinjstva dječaka koji će postati sveca. Prema tome roman je svojevrsna hagiografija koji u uvodu donosi široku vremensku inscenaciju srednjovjekovne Italije u kojoj će stasati budući svetac.
Drugi roman Boži sirota, nastavak je romana Boži vitez, ali je dinamičniji i s više detalja. Izašao je 1926. također u izdanju Hrvatskog književnog društva Sveto Jeronimo u Sarajevu. Nema sumnje da romana Svetome Franje ne piše pripovjedač nego da vidite vjernik, koji itekako računa s moralnim i vjerskim osjećajima svoga čitatelja. Naglašena je religiozna nacionalna prosvjetiteljska tendencija koja je usmjeravala kršnjavi obovar evokacije povijesnih datosti, a istovremeno ga priječala da zaključi i prostorih književnosti. Kršnjavi romani zapravo su ličnost svoga autora, njegove kulture i njegova svjetonazora. U njima se ogleda bogate tradicije, vrsno poznavanje kulture srednjega vijeka, njegove književnosti i filozofije, ali i iskustvo čovjeka vjernika duboko prošetoga duhom, kranjevaštva i njegovog utemeljitelja. Sami romani puni su povijesnih detalja koje otkrivaju vrsnog poznavatelja Franjina svijeta. Franjo je junak romana u kojima otkrivamo Franju siromašnog, zatim Franju u procesima oblačenja i Franju u molitvenim zamislima. Djelo je ispunjeno podacima koji čitatelja približavaju svecu iz Asiza. Velika je zasluga Kršnjavog što je svom romanu Boži sirotom popularizirao legendu o boravku Svetog Franje u Zagrebu. Kršnjav je u njemu dao maha svoje umjetničkoj fantaziji i nastojao zorno i uvjerljivo prikazati kao povijesni događaj dolazak i boravak Svetog Franje u Zagrebu, te tako ispuniti onu prazninu. Onu prazninu koja je danas od novih istraživanja ostala otvorena. Iako je Kršnjav održavao vrlo uske veze s kaptolskim tradicijom u Zagrebu, njegov interes za društveno-političke i gospodarske prilike u Hercegovini povezao ga je sa fratitakom Franjem Vujtićem, hercegovačkim kraljicem, u narodu zvanim ocem Hercegovine. Niz pjesna pisama koje Vujtić slao Kršnjavom je pokazatelj su bliskih odnosa te dvojice velikana. Svoj domaći obzor dr. Otom Knezović, prema kazivanju Štefe Iskre donijeti svjedočanstvo u prvom susretu Kršnjavog i Vujtića 1906. u Hercegovini, susretu koji će prerasti u doživotno prijateljstvo. Manje je poznato kako je Kršnjavi kao predsjednik Hrvatskog društva za umjetnost bio uključen u projekt izgradnje nove Trsarske bazilike. Naime, Gvardijan fra Romo Altiere na prijedlog iz njemačkog arhitekta Karla Sigla 1908. angažirao arhitekta Anselma Wernera, inače benediktinca Štajerske opatije Sekau. Njegov nacrt oduševio je Gvardijana Romo Altiere, njegove crkvene savjetnike, ali izazvao opor ondašnjeg predsjednika Hrvatskog društva za umjetnost na Kršnjavi, povjesnika Ivana Vojničića i više ondašnjih hrvatskih arhitekata. Oni su se smatrali povrijeđeni i zaobiđeni, pa su isticali da stranac nije kada uočiti historijske važnosti hrvatske porodice Frankopana. Godine 1912. Gvardijan Jeren ponudit će prema preporuci Izidora Kršnjavija izradu nacrta nove crkve svetišta German Boleo. Do stvarenja ovih planova neće doći zbog početka Prvog svjetskog rata. Očito je se ranije navedeno kako je Isidor Kršnjavi u svoj najdubljivitivniji bio Franjevačka duša. Vrijeme njegova Franjevačka sazrijevanja podudara se s vremenom njegove povučenosti i njegovim drugim brakom sa Štefom Iskrom. Sigurno je da je ovaj brak ostavio traga u Kršnjavi od Franjevačke duši, uzme li se u obzir da je Štefa Iskra na njega puno utjecala, udahnjivala ga zamislima, hrabrila ga u radu, te je s tog zajedništva nastupilo za njega svojevrsno duboko sazrijevanje. Tako se u već spominjanim romanima o Svetom Franju mogu uočiti stanovite autobiografske crte. U nekim dijelovima ovih romana čovjek se može ne može otkriti dojmu kako su se u duši svoje Kršnjavoga događali određeni pomaci u formu njegovom vjeru. Sam Franj je tipičan primjer obraćenika, čovjeka koji je sposoban za radikalne unutarnje promjene da bi onda mogao biti pokretačen i promjena oko sebe. Brak sa Štefom Iskrom koji se oženio 1919. godine nakon smrti svoje prve supruge, bit će iznimno plodan za već ostane u Isu Kršnjavu. Ona mu je postala bliska suradnica u svim njegovim literarnim radovima. Sam će zapisati u svom autonom prologu kako je njezin poticaj počeo iza stanke od preko 35 godina opet slikati. Također će uputama u svome sprovodu obratiti se svojoj supruzi, te kaže. Moje drago ženi zahvaljujem za sve dobro što mi je učinila i za svu ljubav što mi je iskazala. Vjerujem u njom bez duše, pa se nadam da će biti spašena i da će se sastati sa mojim Štefom i sa onima koji su me rado imali. Poslije njegove smrti, njegova je supruga nastavila Franjevačku pobožnju svoga supruga. Postala je članicom trećeg reda Svetog Franje u Franjevačkoj crkvi na Kaptolu, malo je za smrt i se Kršnjavu. Primljena je u red 9. listopada 1927.
i pritom je kao svoje tomičko ime uzela ime svoga preminulog supruga, sestra Izidora. Bila je dugogodišnja predsjednica trećeg reda i suradnica glasnika Svetog Trajana. U Matici Zagrebačkog trećeg reda njezino sime nalazi pod brojem 1854. Štefa Iskra umire 16. kolovoza 1957. a tadašnji upravitelj trećeg reda Pradana Damjanović, kasno pravitelj, zapisati će. Citiram. U kući je uvijek nosila trećarenski hatun, činila dijela milosrđa, dugo bolovala, ali boli kršćanskom strpljivošću podnosila. Kraj citata. Surađivala je s Kršnjavim kod prijevoda Dantove božanstvene komedije, kao i kod pisanja Božjih viteza i Božjih sirotana, za koje je napisala pjesme koje su unesene u tekst. I smrt Izidora Kršnjavu bila je u franjevačkom duhu. Mladi Mate Ujević, također trećoredac, ali u Bosni Burskoj, napisati će tom prigodom na tolu u kući, gdje kaže. Umire sa željom Čeda Franjevca da njegov sprovod bude prost i jednostavan. Zaželio je da vijest bude bez poprova, da bi zemlja pokrila zemlju. Kraj citata. Kršnjavi kao da je želio imitirati siromašnu hranu. Upute uz njegov put smrt, uz njegovu smrt i ukop bliske su slikama koje su suvremenici zabilježili po ugiranju smrti i ukop Svetoga Franje. Opis njegova pogreba nalazimo u svijetu. Kasno su to vremena. Citiramo. Pogreb pokojnikov bio je jednostavan, jer je to sam želio, posljedno je svoje napisane volje koja je glasila na svojoj okolici ovako kaže. Javlja mi se bolest, a to u mojoj visokoj starosti može značiti početak svršetka. Moju oporuku sam načinio i na njoj ne mijenja ništa. Samo još hoću da je dopunim odredbama kako želim da mi se vrtko tijelo sahrani. Želim imati poseban grob u kojem bi po vremenu bi moja draga Štefa mogla počivati pre mene. Zahtjeva da se sprovodu desina je najjednostavniji i najjeftiniji način. Jesen ga bude najprostije vrste. Moje tijelo se ima samo u blatku za motati i u jesen. U grob želim da se lijes mojim tijelom predmete bez poklopca, da me zemlja izdavno pokrije. Sprovod molim da bude koji Franjevac, a iz provodnika bude obavljen s isključenjem javnosti. Kraj citata. Usprkos njegovoj želji da mu niko ne prati vijez na groblju je bio veliki broj štovatelja, školske djece, profesora, učitelja, umjetnika, činovnika i pripadnika svih svojega građanstva. Vidljiv govor pred mrtvačnicima održao je katolski barijan Frejman Franković. Kako gradski fizik nije dozvolio ukop tijela u zemlju bez poklopca, barijan Franković poslao je tijelo zemljom iz samostanskog vrta kako bi dovolio pokojnikove želje. Na kraju možda se najbolje može se razumijeti sam početak životnog puta Izidora Kršnjava. Put koji je započeo blizinom Franjevačkog samostana, a završio postup zemljom iz Franjevačkog vrta u Zagrebu. Svoj nadasve neobični umjetnički, pjesnički, religiozni život i rad ugradili su Kršnjavovi Štefu Iskru u religiozno tkivo crkve u Hrvata, dakako na način Svetog Franje, Asiškog siromaška. Hvala. Pravne norme koje su ženu u niz
aspekata obiteljskog i javnog života stavljala je puno, puno odgovorniji položaj od muških članova njihovih obitelji. Počeo od načina podjele obiteljske imovine pa preko raznih mogućnosti, odnosno nemogućnosti školovanja, zatim zapošljavanja jednako, nejednako, odnosno statusa unutar radnog procesa do konačno nemogućnosti da sudjeluju u političkom životu bez aktivnog i pasivnog prava glasa. Međutim, kada se govori, kada govorimo o obitelji Istra, sudeći prema štetnim, vrlo rijetkim autobiografskim zapisima, kada cijeli svoje obitelji, čini se da ona u mnogo čemu odskakala i od sredine i od tog vremena, ako ne govorimo. Naime, Štefa je rođena u obitelji trgovačke obitelji, dosta imućnoj. Ona se oca i majke sjeća isključivo, odnosno njima govori isključivo kao o, sa pozitivne strane. Kaže da su bili obrazovani, plemeniti, otac je pomagao sirotinji kada je god mogao, majka je bila ljepotica, obrazovana kao i otac, jako lijepo tijelo i tako dalje. Ako uzmemo još u obzir, naime, majka je umrla kada je Štefa imala nekoliko 5 godina, tako da je da ona odrasla u stvari sa pomajkom, Anom Sunko, koja, o kojoj također Štefa govori se najbolji. Kaže da je bila njemački naobražena štajerkinja koja je jako dobro brinula i za nju i za njihovu sestru. Ukoliko još onda se sje, uzmem u obzir da je djed po majci iz obitelji Franko bio češki židov koji je prešao na rimokatoličku vjeru zato što se oženio sa patofinjom, pa da je u štetnom životu bilo nekoliko mađarskih dadilja koje također pamti po njihovim specifičnim mađarskim pjesmama, da je u životu njezinom vrlo značajna od samog početka u ranim djetinjstvu bila tetka, majčina sestra koju je uvela od tih ranih dana u njemačku literaturu koju pamti po njezinim mnogobrojnim i veselim pričama. Onda imamo sliku jednoj zaista neobičnoj, netipičnoj možda ovoga, sredini, okruženju, koja je morala biti poticajna za dani jezikovni, intelektualni i emotivni razvoj za zjevanje Štefe. Nije bilo nemožno ni to što je obitelj bila dosta imućna, pa je nakon uobičajenog obrazovanja koje je dobila na raznim mjestima, budući da je otac kao trgovac putovao gotovo čitavoj Austro-Ugarskoj monarhiji, tako je i njegova obitelj mogla upoznati razne krajeve. I Štefa je dobila time i širinu, poznavanje novih krajeva, to je nekakav osjećaj koji će kasnije pratiti potrebu za slobodom i koja se naročito u mjestu Marca, ma znaš što je dobio, to je za to izražaja. Ali je, zahvaljujući dobrom statusu obitelji materijalnom, imala priliku završavati svoje obrazovanje, tako da je studirala francusku književnost u Parizu na Sorboni, isto tako njemački jezik u Švicarskoj, a nakon povratka u zemlju, u Zagreb, 1895. zaposlila se na ženskom liceju u Zagrebu kao učiteljica i nakon položenog stručnog ispita dobila i titul profesorica. Istovremeno je započela se profesionalno baviti prevođenjem i to na svim mogućim jezicima, na sve moguće jezike koje je znala, to osim njemačkog i francuskog su bili štajerski i mađarski. Najpoznatiji su, on je čitav život nešto prevodila, Večer i Mala djela, međutim, najpoznatiji su upravo ti prijevodi iz kraja 19. stoljeća, francuskih drama koje su se onda i izvodile na daskama Hrvatskog zemaljskog kazališta u Zagrebu, a značajno je napomenuti taj zajednički radni prevođen u Dante Ove božanske komedije sa
izgrom Kršnjara, koji se redovito zaboravlja da spomenuti prilikom spomenja Kršnjara. Kao samostalna, kao spisateljica svojim samostalnim dijelima, pojavila se krajem, odnosno početkom 90. godina 19. stoljeća sa pseudonimom ili podpseudonimom Iva Rod, koji je bio u stvari izveden iz imena i prezimena Izidora Kršnjaroga. Pa je najvjerovatnije već u to vrijeme njihova romantična veza ili bila na pomolu ili već započela. Unatoč tome što je Izidor Kršnjarog u to doba već bio bio je 24 godina stariji od nje, a i bio je već 20 godina u braku sa Wilhelminom Fröschl, sestrom svoga, znamo ovoga, kolege sa fakulteta. Kako se u toj situaciji Štefa Istra osjećala? Jako dobro, govorim njezina, jedna od ranih njezinih novela koja je bila objavljena u Narodnim novinama u dva nastavka 1859. Jadvika Grabska, koja već i popodne slovo se vidi, sugerira i koja ima u stvari autobiografske elemente. Priča, sam zakon te novele, naravno, ne odgovara činjenicama iz Štefinog i Izidorovog života, ali glavno je da je odlučna u obrani svojih osjećaja, svoje ljubavi, koja je nesretna utoliko što je ne može prihvatiti društvena sredina, iako je uskraćena obostrana velika istina. To dakle, riječima svoje glavne junakinje, Štefa Istra se u stvari obračunava sa novograđanskim moralom koji se dozvoljava i diktira, uključi se u najintimnije međuljudske odnose koje svojim kriterijima formalnim i zanemaruje ono što je najvažnije pitom ljudske osjećaje. Uopće faza stvaranja Ive Rod u stvari bi se mogla staviti u okvire od njezine prve pojave sa crticom u listu Hrvatska 1891. Pa ovdje sam ja stavila smrt Izidora Kršnjaroga, godinu smrti Izidora Kršnjaroga, ja bi se to moglo čak pomaknuti i na vrijeme njihove ženice, znači do 1909. U te vrijeme ona po različitim novinama u dnevnom tisku, u ženskim listovima, objavljivala glavne pjesme i kraće radove novele Tone crtice, a tijekom čitavog uopće života je jedine dvije cjelovite knjige, bile su njezine pjesme 1905. i 1912. Dakle, dvije velike pjesme. One su, obje su bile tako malim nakladama, tiskane da su dobro se odnosili naznaku kako se radi o štampanim rukopisima. I Štefa i Izidor Kršnjarog su uglavnom te zbirke slali poštom svojim poznanika, vrlo širokom krugu svojih poznanika, suradnika, znanica na čitanje, tako da je se razvila vrlo velika korespondencija između Štefe i njezine publike u kojoj se vidjelo šta oni misle u stvari njezinim stikovima, u kojoj su na neki način podržavali njihov odnos, njihovu vezu i vodili Štefu kako njezinom stvaralaštvom radu, tako i u odabiru stila života. Ja bi sad umjesto da postoje neke razlike između prve i druge zbirke pjesama, ja ću samo sad zbog kratkoće vremena možda prvu sliku pokazati prikazima. Službeni prikazom koja je objavila jedna od tada najgorbenijih možda feminističkih književnica Štefina suvremenica Adela Milčinović, koja je u Narodnim novinama odmah nakon izlaska prve zbirke pjesama donijela prikaz i okarakterizirala Štefinu poeziju tako da ju je poistovjetila sa psihofizičkim osobinama njezine osobe, ličnosti. Ona kaže ovako:
U Iverod je krv po nježno tijelo. Najjače se čovjeku ustavlja pogled na njim očima. Duboko upava i nekako spočeno uprte kao da sa nečim dalekim i nedostižnim čestom. Lice je prekrito teškom nekom svijetom, a samo usne govore o srcu koje ljubi i strada. Takve su i njezine pjesme, krhke, nježne i na prvi pogled neugodne, ali odista tako tople i pune neke bolne svijete kako je može osjetiti tek onaj koji ljubi i strada. Dakle, ta romantična ljubav bila je od susreta sa Isidorom pa do, može se reći, kraja života Švete Istre. Osnovni element udrga bila je odlučujuća za njezin privatni i profesionalni život, a pogotovo za njezin stvaralački rad. Čitav, već sam rekla, ta korespondencija koja je na neki način pokazivala koji je bio odaziv, odjek Štefine poezije među čitateljima. Sadrži mnoga imena manje ili više poznata iz javnog života, među kojima se evo Kamila Uzeta, Jadra Kukata, prva opoka je bila roditeljica, ovdje su bio književnice, bračni par Krančević. Međutim, ja bih ipak još dodala riječi Štefinog kolege i pisca iz Karlovca, Janka Leskovara, koji isto na jedan jako lijepi način koji omogućuje poruku. Pa kaže ovako: zahvaljujem što ste me proveli u sakrivene krajeve jedne duše koja proživjela veliki život jer trpi i ljubi. Biće da se u ljudskom životu najveći i najslavniji časovi kad se ljubav, da su najveći i najslavniji časovi kad se ljubav smiješi kroz suze. Obična sreća neznana je prema toj sreći. Ona je dobra za život svakidašnji. Veliki život treba više. Hvala vam na knjige, za knjigu Pjesma vaša. Vrlo značajnu ulogu u štetnom sazrijevanju, njezinom prihvaćenju situacije koja i nije bila tako jednostavna, s obzirom da je imala jednu vezu, isto tako društveno neprihvaćenu situaciju u kojoj je bila ljubavnica, druga žena, jednog jako poznatog čovjeka, odigrala je Elza Kučera i njihova studentica. Ona je, Elza je bila u to vrijeme jedna od, mogu bi se reći, najobrazovanijih žena u Hrvatskoj. Specijalizirala se, odnosno doktorirala je u Cirihu filozofiju i psihologiju i to se specijalizirala za eksperimentalnu psihologiju i vjerovatno je da upravo ta njihova prijateljica imala neku vrstu terapijskog utjecaja. Kao dobra prijateljica obitelji i dugogodišnja poznanica, Kučera je vrlo često poticala, hrabrila Štefu i dala joj snage da izdrži u situaciji koja je bila eto komplicirana i društveno neprihvaćena. Ona između ostalog ovom prilikom objavila je prve knjige, opet koje kaže: mislim na vas i na vaš topli putić. Vi ste našli poeziju života. Vi ste je odabrali i borite se za nju. Za nju možda i trpite, ali zato i živite u njoj, zato je s vama lijepo i zato mi se čini, kad mislim na one dane što smo ih u vas proveli, kao da mislim na sunčanu pjesmu punu sanjarskih čustava. Dakle, taj krug poznanika bio je vrlo važan za podršku i za izdržavanje situacije te ljubavne veze, koja je naravno imala onda odjeka i na sve ostale aspekte njezinog života, a trajala je preko 20 godina, dakle skoro 30 godina. Već u drugoj knjizi pjesama, koja je za razliku od turobnih, melankoličnih osjećaja, vrlo sumornih raspoloženja i teških intimnih dilema pjesnikinje predstavljenih u prvoj zbirni, ipak imala nešto drugačiji ton.
tu su se osim ljubavnih pjesma još već mogle naći neke pjesme, socijalne, pejzažne, kao i inspiriran narodnim poezijom, koje također imao ljubavnih pjesama, ali sa puno drugačijih tona, puno većeg raspoloženja, čak i borbene, čak i jednog borbenog, prkosnog optimizma, evo to su različite sadržane cjeline. Pa zadnja cjelina i zadnja pjesma nekako daje ton čitavoj zbirci, pa bih je ja onda djelomično i pročitala. Zove se Varaju se. Kaže, varaju se ako misle da me njihov prezir boli ili da zbog njih moje oko ma jednu suzu provi. Ponosim se sa svim onim račega me oni kore, a trza iz srca moga za drugo sve drugo gore. Ne, ja nisam nikad jedna, znam što sreća gola šta je. Znam najdublje i najviše i najjače osjećaje. Ja u svojoj duši nosim pakla muke, slasti raja, beskonačne noćne tmine i sjaj Božeg zahvaja. Međutim, već nakon vjenčanja sa, odnosno smrti prve Izraelove žene, vjenčanja sa Kršnjevim, njihovog zajedničkog rada na njegovim knjigama, njegove bolesti i smrti, dakle na jedan drugi način se posvećuje njemu. I čini se kao da se postupno počela, da su se počele ostvarivati proročanske riječi Janka Leskovara o karakteru umjetnika koji za svoj istinski stvaralački rad ne treba običnu sreću, nego ljubav koja se smiješi kroz suze, kako bi svakidašnjicu pretvorila u veliki život. U skladu s tim čini se da je gospođa Kršnjevi u zrelijoj životnoj fazi i sa novim načinom života ponešto promijenila i sadržaj svoga književnog rada. I od zaljubljene i buntovne Ive Roth postala pobožnom dobročiniteljicom sestrom Izidorom. Posebno nakon muževe smrti, suradnici, prijatelji i znanci sreće svoje gospođe Kršnjevi u svojim se pismima sve češće otvoreno pitaju što se u stvari dogodilo sa Ivom Roth. Naime, iako nikad nije prestala, potpuno nije prestala pisati, relativno malobrojni tekstovi Ive Roth još su se rijeđe mogli naći u dnevnom tisku od kraja 20. godina nadalje, a indikativno je to da više nikad nije objavila jednu samostalnu knjigu. Od tog doba, uglavnom se posvetila kvalitativnom radu, tako da je sudjelovala u aktivnostima različitih katoličkih društava, da se sredila, pa je tako recimo zamijenila ova crkveno društvo Svete Stanke, koje je brinulo za neku sa siromašnu djecu sa periferije i za sanaciju divnih brakova. Znači, ti brakovi, parovi koji nisu imali novaca da se za odjeću i za papire, sanirani su tako da ih je to društvo doniralo i onda ih privelo pristojnom kršćanskom životu. Se zavljava u tome do sami. Postoji druga strana te njezine aktivnosti na koju upozorava jedno pismo njezinog bratića Andrije Čekadi iz Bosanskog Broda, koji 39. godine kaže, piše među ostalog Šteti, kaže, tvoja dobrota i ljubav nema granice, a meni je tebe žao, pogotovo otkako mi je njegova čerka Neda ispričala kako te razni redovi i institucije besavjesno izrazili. Na kraju bi onda preskočila sve moguće svoje zaključke i ostavila vam da sažmite nekako misao o štetni istini njezinom životu, citirajući nju samu. Ne, ona je u toj jednoj biografskom zapisu još 29. godine, kada je trebala izvojiti one činjenice koje su jako utjecale na njezin rad, zabilježila sljedeće. Čitav život, borba i trzavica, patnja i pregaranje. Poznanstvo doktorom Isidorom Kršnjevim, sveti besni duša, velike boli, velika sreća, pjesme. Njegova smrt,
put Bogu i vjeru, Hristus u trećoj ideji svetog Franje i od onda većim dijelom piše u duhu Serevskog Cirotana. Kao dodatak ovom skupu mislili smo da je također važno predstaviti dvije teme koje se na neki način nadovezuju naših stručnih tijela, a vjerujem da ste svi već zapazili da tri dana je s nama naš uvaženi akademski kipar Tomislav Krišinarov. Srodnost sa našim Islam Kršnjavi naravno da je evidentna. Tomislav Kršnjavi je pra. Međutim, isto tako, on se na neki način ne poziva isključivo na to svoje srodstvo daleko sa Islam Kršnjavim. On je izabrao svoj životni put, on je jedan afirmirani, suvremeni hrvatski akademski kipar koji već ima jako jedan iz realiziranih javnih spomenika diljem Hrvatske. Ovom prigodom može predstaviti jedan svoj omaž velikom pretku, prijedlog je spomenik na nekoj lokaciji, budućoj nadamo se u Zagrebu i u Našicama. Tomislav, izvolite. Lijepo, iskoristio ovu priliku da prije svega malo sam mišljenje od mislim. Šalice. Ja bih iskoristio ovu priliku da prije svega pozdravim u ime obitelji, cijelo obitelji Kršnjavi, oba instituta, Hrvatski povijesni institut za povijest i institut za povijest umjetnosti, koji su zlatno organizirali ovaj simpoziv o zlatnoj dvorani. Pozdravio bih također i zahvalio se svim sudionicima u ime obitelji i svim dragim prijateljima i štovateljima i se Kršnjavog. Ideja o spomeniku i mom obom kiparskom, mom dragom pretku, rodila se, kao što smo baš u izlaganju gospođe Mutković mogli vidjeti, kada sam 2007. godine sa ravnateljstvom škole, povodom godišnjice škole, radio biskup koji smo malo prije onda vidjeli iz skice, koja je bila postavljena 2007. znači u toj svečanoj dvorani škole. Tada sam promišljajući poprstje, istino razmišljaju o cijelom istinom liku, da bi što jasnije izrazio njegov karakter. Razmišljao sam onda svakako o lokaciji u gradu, gdje bi bilo najidealnije, gdje se spajaju mnogi slojevi vrijednosti koje obilježavaju njegov život. Tako sam došao na ideju, pošto već ulica Izvora Kršnjavoga postoji, svi znamo gdje je, da bi možda lijepa pozicija bila upravo samo križanje ulice Izvora Kršnjavoga sa ulicom, Savskom ulicom. Naime, vidite da iza toga se nalazi hotel sadašnji Best Team, a preko puta Isin lik bi gledao u realku, u školu na kojoj je on bio najponosniji. Ujedno je tamo i osnovna škola danas Izvora Kršnjavoga, gdje najmlađi naraštaj izlaze svaki dan. Čini mi se da je ovo jako lijepa pozicija. Ponekad nije dobro da se spomenici javljaju u samim ulicama jer znaju narušiti ambientalnost samog prostora, ali ovdje mi se čini, koliko poznate taj prostor koji je jako inače frekventan u prolazu, da je jedno lijepo mjesto koje sa raznih vizura omogućuje jedan rad koji ne bi bio prevelike
veličine, znači možda nešto veće od naravnog 2,30 sa jednim metar velikim također postamentom. Hortikulturalno riješena je pozadina i okoliš sa lijepim okvirom od drveća i ovom pozadinom. Samu figuru promišljao sam također kao izraz Izidorovih ideala, kao jedan kontrapost iz kojeg sve kreće. Pokušao sam u ovom idejnom rješenju koje gledamo ovih dana koncentrirati jednu potenciju čovjeka velike akcije koji ruku drži na maču, koji je ovdje simbol te svjetovne moći, ali koji nije primio mač, nego je ruku položio na njega kao na svojevrsnu polugu koja će mu omogućiti da izvede tu svoju veliku kretnju. Ta ruka stoji u potenciji te velike kretnje i onoga što je on krenuo kroz svoj život i uspio, evo vidimo da se pozni učiniti. Ujedno sam želio i prikazati istinu kontemplativnost, njegu unutarnje previranje upravo ovoga što je fra Daniel govorio o Izidorovom franjevaštvu, o velikoj ljubavi i čini mi se da kroz taj kontrapost, kroz taj dijagonalni rast figure i oblika u jednoj dinamičnoj ravnoteži cijele kompozicije koja je možda najljepši izraz za sam kontrapost, tu se nalaze i tri sloja unutar figure gdje je akcent na samom Izidorovom portretu. Krenuo sam da kako to svi sigurno primjećujete od poznate Bukovčeve slike, portreta Isinog, gdje je Bukovac kao sjajan portretista izuzetno dobro, čini mi se, izrazio Isin karakter i duh i postavivši onda cijelu tu figuru u to akciju, pokrenuo i izveo na neki način sve kompozicione elemente ove figure iz samog ovoga prostora kojega ovdje predlažem. Smjernice kretanja, položaj zgrada i te zelene kulise koja čini mi se radi jedan lijepi, intimni položaj, nešto slično svetom Juraju Ferkonovom kojeg možemo vidjeti pored Hanka. Kakav će biti odjek? Ja bih želio da struka procijeni, da promisli ovaj moj prijedlog. Možemo sad vidjeti i ovu drugu. Ovo je jedna ta mala fotomontaža, a ovdje sam pokušao malo još sam kip snimiti u vizurama koje bi se javale, čini mi se, prema položaju, jer slično se otvara nebo tamo na toj poziciji, pa tu možemo vidjeti razne kuteve koje, dakako, ovo idejno rješenje, ovaj idejni prijedlog, bi otvarao prolazniku sa raznim vizurama. Ujedno mi se čini da je ta ulica, koja isto nije slučajno baš ta ulica, jedan prag na kojem kreću sve zgrade, sva velika dijela, od realke do obrtne škole do dalje. Pruža se, znači, taj pravac prema samoj katedrali svog istinom djelovanja. Znači, sve ove stvari da kako bi u velikom bile još razrađenije, ali ono što bi bilo nužno zadržati, to je svježina ovog idejnog rješenja. Evo i sam Izidor, čuli smo kad je govorio o velikim dovršenim dijelima, rekao da je jako važno zadržati tu dah te skicuoznosti, a se nadam, ako dođe do toga povjerenja prema meni, da ću
to i uspite. Ovdje sam na sliti sabora vidio kako se biskup zamislio nad likom izbora. Mislim da mi svi odavno ne moramo se više premišljati da li je Izidor zaslužio jedan spomenik u gradu, što pokazuje na kraju krajeva i ovaj znanstveni skup. Ja sad evo molim cijenjenu struku da se malo promisli oko ovog rješenja, da li bi ono možda odgovaralo kao prijedlog za sve to. Hvala vam još jednom na ovom povjerenju koje ste mi ukazali i svi vam sve to zahvaljujem. To je udruga bivših učenika škole primijenjene umjetnosti i dizajna
I ona djeluje i kao platforma koja promiče djelatnost škole primijenjene umjetnosti i dizajna u Hrvatskoj, ali i u svijetu. Osim toga, UBU je član neformalnog saveza Organizam zajedno sa Sentimentom i sa Babuškama, sa kojima čini jedan neodvojivi tim koji također djeluje u Hrvatskoj i u svijetu. Isto tako je član Saveza udruga Operacija Grad. Što su nama Izidor Kršnjavi i Herman Bule u ovoj godini u kojoj škola slavi 130 godina od osnutka? Nemoguće izreći riječima, zato ću to pokušati odgovoriti kroz prezentaciju naših projekata. Ne svih, ali evo nekih najbitnijih koji zaslužuju vašu pažnju i pozornost. Prvi od projekata koji smo pokrenuli u našem uopće nastajanju 2009. godine pod naslovom Zašto ne možemo jednostavno odšetati ili Why can't we all just walk away? Zašto ne možemo jednostavno odšetati iz naše škole, zašto ne možemo jednostavno odšetati iz grada Zagreba, bio je projekt i inicijativa nakon što su razne špekulacije krenule o iseljavanju škole iz sadašnje zgrade na Trgu maršala Tita. U ovom projektu napisali smo otvoreno pismo koje smo proslijedili mailom bivšim učenicima i koji su ga dalje proslijedili svim ostalima do kojih su mogli doći, znači također bivšim učenicima. A naša želja je bila da se na ovo pismo odgovori nekom kratkom idejom, misli, crticom, nekim crtežom ili zapisom zašto i što je točno škola primijenjene umjetnosti i dizajna značila u njihovom životu. Bilo da su danas poznati umjetnici, bilo da se uopće ne bave umjetnošću. Te zapise, crtice i misli smo htjeli sakupiti u knjigu ovog istog naziva Zašto ne možemo jednostavno odšetati i razdijeliti knjigu kroz grad Zagreb i kroz Hrvatsku da se točno zna zašto ne možemo jednostavno odšetati iz te škole u slučaju da jednog dana doista škola ne bude na ovoj lokaciji. Ovo su izvješći iz medija koji su tada popratili ta aktualna pitanja koja se u zadnjih 50 godina svako malo izvade u principu na tapetu. Ovo je bilo objavljeno u Zagreb Newsu, znači cijeli jedan intervju sa ravnateljima, sa ravnateljima Muzeja za umjetnost i obrt i sa profesorima. Kao jedan od odgovora na ovo naše otvoreno pismo bivšim učenicima, također je nastala i peticija na Facebooku pod istim nazivom. Na peticiju se javilo negdje preko 1500 bivših učenika. Naš sljedeći projekt u krugu škole bavio se pitanjima što točno sredina u kojoj je škola nastala znači za ove učenike i što točno sve u tom urbanom tkivu i u javnom prostoru je bitno, zašto se učenici tako dobro tamo osjećaju i ovako su izgledale te pripreme, znači za sam projekt. Ideja projekta je bila izložiti kroz ulice sljedeće Masarikova, Gundulićeva, Ilica i Frankopanska preko 50 radova učenika svih odjela. Za taj projekt osvojili smo dvije nagrade. Nagradu OPE na nacionalnoj razini i na nacionalnoj razini nagradu Golden Hughes Award Architecture and Children. I na toj izložbi koja je dalje završila u Japanu, izašao je i ovaj tekst u medijima. Makro svjetski arhitekti nisu nas nagradili, znači na svjetskom nivou, ali eto. U ovim novinari su to malo krivo shvatili, a dobili smo nacionalnu nagradu. Ovako su izgledale pripreme za postavljanje same izložbe u izlogi dućana. Uspjeli smo afirmirati preko 30 najrazličitijih dućana na tom potezu,
kako bi u njihove izloge postavili sve učeničke radove koje smo namjerili na ovu izložbu. Evo, ovdje možete vidjeti šemu i lokacije dućana. Otvorenje je kretalo ispred same škole i išlo početkom Masarikove, zatim Unulićeva i Licefra. Ovdje možete vidjeti publiku koja se okupila ispred škole u noćnim satima. Pozdravnu riječ održala je i doktorica Kraševac, na čemu nas iskreno zahvaljujemo jer nas je to potaknulo i na dalje projekte. Ovdje možete vidjeti zadovoljna lica učenika i smještaj njihovih radova, na primjer kiparskog rada u izlogu od dizela. Ovo je atmosfera na ulici. Ovo su radovi odjela unutrašnje arhitekture, također u nekim od dućana. Ovo je jedna radionica koju smo radili za projekt Sintomenta, 800 slika Marije Bistrice. Radionica koja je smještena u prostor galerije Kranjčar na Kaptolu, gdje je bila i kulminacija samog jednogodišnjeg projekta. A naziv radionice je bila 801. slika Marije Bistrice, znači intervencijom u galerijskom prostoru učenika odjela unutrašnje arhitekture stvorena je 801. slika i to je bio neki središnji koncept. Znači da izložba se ne završava, isto kao što se ne završava život jednog mjesta, jer izložba je bila o 800. godišnjici mjesta Marija Bistrica, nego kreće, znači, živi svoj život i dalje i na taj način 801. slikom učenici su dali to jedno svoje viđenje same izložbe. Šišmišput. Šišmišput je prvi projekt koji smo na poziv Muzeja za umjetnost i obrt i u suradnji sa Školom primjenjene umjetnosti i dizajna realizirali za Noć muzeja 2010. godine. Kako se muzej spremao za izložbu Art Dekoa, a inspirirali se Cesijom, uzeli smo lik i djelo Vjekoslava Bastula i odlučili ga predstaviti široj publici. Intrigirao nas je šišmiš na kući Kalina, jedno kao djelo koje predstavlja Vjekoslava Bastula iz prve generacije učenika škole, a kasnije profesora. I uredili smo to dešavanje preko raznih instalacija. Ovdje možete vidjeti video instalaciju na samoj zgradi škole, isto kao i instalaciju nakita inspiriranih secesijom i izložbu maski na modelima, to jest na reviji koju su nosili učenici škole. Ovdje možete vidjeti atmosferu. Osim što smo napravili katalog koji će katalog je znači predstavljao informativne podatke o samom projektu. Dijelili smo i narandže sa naljepnicama o informaciji kako je upravo Vjekoslav Bastul izradio jedan dio projekta za Dolac u Zagrebu. Ovdje možete vidjeti učenicu koja nosi model maske i nakit izrađen znači na odjelima tekstila i na odjelima metala. Desno možete vidjeti proglašenje vrste šišmiša, a to je Bastlov šišmiš, koji je 1.4. Doista unešen u specifikaciju nove vrste šišmiša, koje uplitava najradije na secesijskim zgradama i po Bastlovu je nazvan, čuva ga upu itd. Sljedeći projekt, aktivizam u Špudu, jedan je od projekata koji se naslanja na projekt Zašto ne možemo jednostavno odšetati i daje na priliku učenicima da uopće i u teorijskom i praktičnom dijelu saznaju o aktivističkoj umjetnosti. Radionicu je vodila Ksenija Kordić, bivša učenica, poznata današnja umjetnica suvremena umjetnosti. Ovdje možete vidjeti fotografije sa teorijskih izlaganja, projekt je trajao 3 dana,
A ovdje dolje možete vidjeti fotografije iz praktičnog dijela radionice, da bi zadnji dan radionice, prilikom završetka radova, radovi odmah osvanuli u školskom dvorištu na štafelajima, što je bila i mala prigodna izložba. Tenda Đala, odnosno kamp kulture, prvi kamp kulture koji smo osnovali u Zagrebu, je naš prvi međunarodni projekt, od kojeg nadalje pa do sada ulazimo u međunarodne projekte i suradnju sa međunarodnim umjetnicima i organizacijama. Prilikom privatnih putovanja u Austriju započeli smo suradnju sa mladim grupama Festerceom, a nadalje i sa umjetnicima iz Ljubljane i Italije, Art Radio Ferom iz Rima te Radio Conom iz Slovenije. Tenda Đala je bila kompleksna izložba koja se odvijala u jedinstvu u Zagrebu pored Močvare. Ovdje možete vidjeti slike postava, akcija, to je jedan naš najkompleksniji projekt do sada i sa najvećim budžetom. Moram napomenuti da su nas ovdje poduprli i Ministarstvo kulture, i Talijanski institut za kulturu i Austrijski kulturni forum. Popratna dešavanja za ovog projekta su bili i koncerti, također jedna popratna instalacija koja je najavljivala kroz grad da se Tenda Đala ima desiti u Zagrebu i raspitivajući se gdje se točno nalazi kamp kulture, isto i kao evo naš razgovor sa Kristijanom Lakom, predsjednikom Austrijskog kulturnog foruma. Ovo su fotografije sa predavanja koje su se odvijale na samom projektu. Lijevo dolje možemo vidjeti kustosicu Ilariju Bolognese iz Italije s kojom smo dalje krenuli raditi na raznim međunarodnim projektima. Ambijenta 2010. Ovo je druga godina pojave odjela unutrašnje arhitekture na sajmu Ambijenti, što je jako bitno s obzirom ako pogledamo da je primijenjena radila velike izložbe, još znači počevši od samog utemeljenja. Ovo smatramo jednim takvim izuzetno bitnim prikazivanjem na jednom sajmu Ambijenta na koji je školu pozvalo ili su sami organizatori, jer se ovdje može vidjeti presjek učeničkih radova, znači doba adolescencije. To su gotovi produkt proizvodi, uglavnom namještaja, i ovdje možemo vidjeti kakva je bila reakcija u medijima. Čudo se dogodilo, imamo odličan hrvatski namještaj, gdje sa desne strane možemo vidjeti čak 5 fotografija namještaja odjela unutrašnje kulture. I ovo je lijevo naslov, neki novi klinici. Fragile je izložba odjela unutrašnje arhitekture, gdje smo kao udruga sudjelovali u organizaciji samog događaja. Ovdje su izloženi radovi učenika odjela unutrašnje arhitekture, znači od 2. do 4. godine, kako bi se vidio znači, taj kontinuitet i napredak do samog završnog rada. Ova atmosfera u salonu Izidor Pršnjavi, koji je naš omiljen salon u školi i gdje jedanput godišnje, evo, od kada postojimo, izlažemo ili u suradnji ili samostalno, kao udruga. Salon je zatrpan granulatom stiropora od 5 mm i u nazivu Fragile daje znači, neku ideju o tome kako se nježno treba uopće pristupiti sagledavanju umjetničkih dijela koji nastaju u srednjoj školi i naglašava bitnost istih. Ovdje možete vidjeti i atmosferu djece u istom i odraslih. Park u parku, dugogodišnji projekt koji je krenuo 2009. a imao je za ideju senzibilizirati učenike prema tome, prema pogledu na vlastiti rad i vlastito djelo. Park u parku prvi, jer sad već imamo i treći, tako da je to krenulo, je zamišljen i realiziran kroz 3 etape.
Prva etapa je bila teorijski dio gdje su učenici saznavali od profesora povijesti i raznih mladih predavača i etnologa o značenju drveta u Hrvata. Sljedeća etapa je bila skice i realizacija skulptura u drvetu, odjela kiparstva i odjela arhitekture. Te zadnja etapa je bila pronalaženje lokacije u parku prirode Žumberak i postavljanje samog parka, te otvorenje 2011. na 120. godišnjicu škole useljenja u samu zgradu na Trg maršala Tita. Ovdje ćemo proći kroz fotografski materijal, znači samo teorijske nastave do znači koncepta smještaja parka u prostor, to je dispozicije, do geodetskih izmjera na samoj lokaciji nakon što je određeno da ta lokacija bude u Sošicama u Žumberku. Evo ovdje možete vidjeti školsko dvorište i ovaj dio etape gdje se radila dispozicija parka i smještaja 12 drvenih struktura. Ovo je za vrijeme trajanja radionice izrade struktura. A ovo je već znači, postavljanje i sadnja 20 bala unutar parka. Ovo je svečano otvorenje. Ovo su, znači, pesma je rad kiparski, a lijevo arhitektonski. U parku su smješane tri skulpture nastale od odjela unutrašnje arhitekture i 9 radova kiparskog odjela, te 3 klupe isto nastale u realizaciji odjela unutrašnje arhitekture. Ovo je pogled na cijeli park, također na nekim fotkama još nije trava izrasla skroz, ali sad je to već zeleno. Ovo su razglednice koje smo također izdali. Izdali smo i katalog, to jest knjigu o samom projektu kojeg vam mogu sad pokazati, ali tu za mene. Znači, svaki naš projekt obuhvaća koliko je moguće prilikom pronalaženja sponzora i publikacije. Bilo znači, publikacije preko knjiga, bilo razglednice, bilo znači, nekih malih detaljana i sljedeće moći ćete to poslije ovdje pogledati. Sljedeći projekt koji je koristio znači, ideju Fregela pored dizajna atmosfere je bilo nastupanje zajedno sa organizmom na danu D, dan dizajna, organizaciji Hrvatskog dizajnerskog društva. Ovdje smo osvojili prvu nagradu publike. Malo ću utrzati. Evo ovdje možete vidjeti atmosferu i zašto smo u principu dobili tu prvu nagradu publike. To je bila jedina nagrada koja se dodjeljivala tad prve godine, tako da smo bili laureati prvog dana D. Promenada u Špud je nastavak naše suradnje i produkcije unutar Noći muzeja. Tad je krenula ideja projekta Promenada u Špud, PUŠ, i izdavanje edicije razglednica pod nazivom Memo Špud. Tu ediciju ćemo vam kasnije također pokloniti koji su zainteresirani jer ih imamo ovdje sa nama. Evo ovdje možete, to su prvi put da su bila otvorena vrata škole za javnost. Ovo je naše sudjelovanje na danu 10 sljedećeg godine pod nazivom Stupar, selekcija tematskih i umjetničkih plakata organizma. Ovo je naš nastup sljedeći na međunarodnom projektu Kamp Kulture 2 2011. koje smo proveli u Angoni i u Senegaliji na plaži Marzoka, nastupajući i predstavljajući naš rad i djelo na prvom festivalu umjetnosti, arhitekture i dizajna. Iz tog sveg međunarodnog proizašle su novine koje ćete također dobiti, znači međunarodne umjetničke besplatne novine o Babu, odnosno Adriatic Babu. Ovo je ambijenta 2011. Izložba Parka u parku 2, također na ambijentu. Relikt, novi projekt 2011. Prvo izdanje projekta Lost and Found, projekt koji se proučava školu kao svojevrsni relikt, te nastoji iščitati energijske
i ostatki djelovanja u Špuru. Projekt smo projicirali i putem web streaminga u New York i na poziv našeg kolege iz Italije, Roberta Pijači Dalija, uglavnom kompleksan projekt i za to smo dobili nagradu ravnateljice. Tišina u kojima stvari napuštaju sebe, suradnja znači na izložbi Italijana u MSU. Ovdje je bio koncert u samom Ferihotu, dan prije rušenja. Tu smo također sudjelovali sa učenicima. U tom projektu učenici su prvi put imali priliku učenici foto odjela raditi materijal za umjetnike Frosi Perone koji je bio izložen na medijskoj fasadi MSU-a. Promenada u Špud, znači muzeja ove godine. Škola u školi, znači jedan naš prijedlog kojim bi se pokrenula dalje pitanja rješavanja škole unutar bloka. Kineski kulturni tjedan 2012. Naime, ove godine smo počeli suradnju sa novo otvorenim Konfucijskim institutom u Zagrebu. Eto još jedna nova suradnja. Kamp kulture 3 ove godine u Rimini u Pergoli Anconi. Nova suradnja sa Turskom unutar simpozija prvog Balkan Locus Focus. Ambijent 2012. U budućnost nazvali smo tako projekte, dugoročne projekte koje će početi od 130. rođendana škole. I tu su znači, novi broj Babo novina. Znači, kroz 2013. obilježavanje 130 godina škole, zajedno u suradnji sa školom. Nova suradnja u Turskoj, u Istanbulu u Turskoj i klubu bivših učenika koje je to još nismo uspjeli ostvariti jer stvarimo nove budžete i tražimo nove sponzore. Hvala lijepa. Koje su obilježile i utemeljile na hrvatsku kulturu koju mi danas evo na neki način kreiramo iznova. Naravno, nakon svakog velikog znanstvenog simpozija treba doći do nekih zaključaka, odnosno rasprave koja će eventualno dati neke poticaje za dalje promišljanje ove teme i evo, očekujem od vas da se uključite u raspravu, ako ima neki pitanja, nekih izmjena, nekih nedorečenosti koje su evo, ostale otvorene da kolege koji su još ostali prisutni, a hvala Bogu veliki da se broj, pratio ova dva i pol dana ovaj simpozij i svi su stalno prognozirali, zadnji dan neće biti više skoro nikoga. Ja vam se svima zahvaljujem da ste evo, doista bili prisutni sva tri dana, sva dva i pol dana našeg simpozija ovdje. Vjerujem da ima nekih komentara, pa da čujemo. Pa mogu evo, ja postavim pitanje našim kolegama povjesničarima. Dakle, jedan najveći dio u stvari su bili povjesničari umjetnosti, pa tu nije bilo za mene barem toliko otvorenih pitanja i tema, ali povjesničari koji su nam otvorili skup prvi dan, i također izložili zanimljiva promišljenja i sadašnjavija. Dakle, znamo da, ne znam točno koji je dan, ali obilježava se kada je spaljena doista mađarska zastava 1903. godine na Zapušničkom željezničkom kolodvoru. I kad su se pjevale Ustani bane i Kujem Gedevar i kad dalje nam poznata jedna burnica. Međutim, što je doista bilo od tog 14. listopada 1895. godine kada znamo kralj i car Franjo Josip I dolazi u Zagreb upravo da bi otvorio zgradu škole, zgradu kazališta, boravio je ovdje
Što je točno zapaljeno? Govorimo o zastavi, međutim, čula sam u hodnicima da to nije baš bila zastava. Ali je naravno ovaj, ishod bio Bogisu Kašnjavija loš. Da li mi može neko odgovoriti na to pitanje? Zastava. Profesorica Bosna Jatović ima u policijske spise da. I u tim spisima je bilo sljedeće mišljenje koje je studenta spojila i kako je da bi imali zastav, da simbolizira zastav. Dakle su suđeni za ostavljanje zastav, jer nije bila zastava. Da, i mislim da se to jako malo govori, kao to da se kao ovdje gdje zaletali se. Gospođa Bosna Jatović je da napisala knjizu sva suđenja, Stipan Radiću, i čak i on bio tada suđen, iako nije sam Rastić već je pisao. A mislim da bi se takve knjige, takve saznanje iz istraživanja i dokumenta morala promijeniti u tumačenju naše povijesti, jer dana današnje knjige izašle u 7-8 godina, ništa se promijenilo, ni čak u tome kalendaru spominje Paljine, mađarske zastave. A istraživanje svih dokumenta policijskih saslušanja se pokazalo nešto drugo. Nije bi bilo zgodno da se koristi šarijat ne mogu tu djelo radi na svoj zvučišnji knjižnici, ali institut možda može da... Evo, hvala vam lijepo da smo čuli i taj odgovor, odnosno to nam je jako bitno da se ne ponavljaju stalno neki kliše i da se u stvari krivi navodi. Ja bih također, evo, na neki način jedan krivi navod koji se znao čuda ovih dana htjela ispraviti i osvijestiti. Makar je o tome vrlo detaljno pisao ovo na Kruševski, čim smo knjigu dobili na institut koju možete i nabaviti, o društvu umjetnosti. Dakle, Iso Kršnjavi nije bio predsjednik društva umjetnosti u jednom jako dugačkom razredu. On je bio tajni društva umjetnosti. Kada pokreće 1875. godine svoj dolaz u Zagrebu društvo, on je njegov tajni, dakle, ja reći, onaj operativni dio on radi, a predsjednici društva umjetnosti su bili, dakle, Teodor Pejačević, dakle, Franjo Rački kao predsjednik akademije, dakle, to je bilo više na neki način pokroviteljstvo, a on je bio onaj operativni dio samog društva. To će se tek promijeniti 1905. godine, kada Pejačević biva biran za bana, 18 godina je bio predsjednik društva, a tajni ISO, a onda se dolazi do jedne izmjene. ISO Kršnjavi postaje 1905. godine predsjednik, a tajni mu je bio arhivar Vojničić. Nakon toga među prvim generacijama njegovih studenata Arti Schneider i u konačnici slikar Robert Auer, s kojim na kraju odlazi 1918. u listopadu na svoj vlastiti zahtjev, razriješuje se dužnosti predsjednika. Evo, to su čisto neki detalji da se njega ne doživljava, barem u to formativno doba kad pokreće ove svoje najveće projekte, kao predsjednika, nego doista kao operativnog tajnika. Evo. Uključite se, molim vas, lijepo u raspravu. Pohvale, pokude na račun samog simpozija. Meni je posebno bilo drago da su se priključili mladi kolege, da su mladi kolege došli, povjesničari, povjesničari umjetnosti, da ih zanima lik i djelo iz Kršnjavog, da smo prenijeli na neki način značenje i važnost Kršnjavog na mlađe generacije. To će nastaviti da produbljivati istraživanja. Bilo je nekih inicijativa, naravno, ne znam je li kolegica Višnja Flego ovdje rekla da će doći na raspravu, rasprava je sad, dobro, onda ćemo čuti od nje, da ja ne preduhitrim na daljnje promišljenje i prijedloge, ali u svakom slučaju dužnost nam je dakle, obavijestiti sve izlagače da planiramo svakako objaviti i zbor ovog znanstvenog skupa. Dakle, dva instituta koji su organizirali i koji stoje iza ovog
znanstvenog skupa dužni su na neki način i objaviti izbor radova, detaljne upute za rokove i naravno one uvijek dragocjene informacije o dakle, obimu, o načinu citiranja svojih radova dobit ćete dakle, sljedećih dana. Mogu ja nešto? Izvolite, profesor Kovačić. Davno sam pročitao, nažalost nisam fotokopirao, jedan intervju iz nekih novina iz NDH Azije, dakle, ako je bilo veće 23. da je bio puno kraći vremenski odmah od Kršnjavove smrti, da je ISO uvijek bio ljut na nekoga koga je deklinirao kao primjer. Ne. I sad uvijek je govorio, ako kažeš gospodina Kršnjavoga, onda isto kada kažeš Petrfoga ili Leopardoga, ne, a ja sam imenica, nisam ni pridjev, ni zamjenica. I sad kako to da smo, osim jednog gospodina, drugi stolac je bio, ne znam, on je imao još taj stari oblik deklinacija, kršćani, kršćani ja, kršćani du, dakle, uzelo ga je kao imenicu, ne kao primjerno. I sad je to pitanje kako onda smo na taj kriterij uzusa direktu lingvistu. Dakle, ako se govori s pravom Paris, ne znam Paris, isto tako se je počelo upotrebljavati naziva ulice, i se Kršnjavoga, to je sad suprotno od izgovora ili traženja vlasti tog nosioca, prezimena, nastao ovim prvim se ne bih sada. Hvala lijepa, posebno mi je drago da poznao vas, od vas koji ste jezikoslovac. Neke stvari koje se nekako ukorijene, teško mijenjamo neke navike, ovo je sigurno jedna korisna sugestija da po pravilima gramatike definiramo Kršnjavijevo prezime. Ne znam kako se vi naglašavate. Pa mi smo, sjećam se kad je bio jedan drugi ovakav znanstveni skup. Jedan, ja sam bio sam puno mlađi, sjećam se, znam da je bilo o tome jedno izlaganje. I tad se zaključilo da treba biti Kršnjavoga, pa smo mi nekako obitelji, onda to isto gledajući struku preuzeli. Ovo meni isto je jako interesantno, mi ćemo svoje scenarije. Pa idete već njeni za to, tako jedno mislim da čak zapisnicima da je jezikoslovac, dakle, vodeći prvi slavistva, da smo Jakić uredio, da se sva prezimena koja završava na i trebaju tako slomiti. Da je to pravo. Sandre Begonje koja će vas stručno provesti kroz
platu za rano, konferenstvo za rano i vjerojatno su predviđena još i naša studišta. Ja vam svima zahvaljujem, do sljedećeg.